kroz upravljanje, kroz sakramentalni život, kroz posvećivanje. A, evo, to je zapravo ako pogledamo Sveto pismo, stalno je taj poziv na unos, poziv vjernika da ustraju. I rekao bih da je svako vrijeme obilježeno tim i otpadom od vjere, svako vrijeme, tako i naš. I možda nikad nije bilo reklamirano ono loše, zlo, bezbožno kao danas. Svijet se toliko, svijet je postao blizak, svi su, svi znamo što se događa u drugom kraju svijeta i veće su mogućnosti širenja informacija, s tim su možda manipulacije šire i veće, ali budi vjeran do kraja, da će ti vjeran života. Što drugo nego poznati se na riječi Svetog pisma, na